Audio Jungle. Želim biti čuvarica zoološkog vrta. Audio Jungle. Znanstvenik. Nogometaš. To je igra koju volim igrati. Audio Jungle. Želim biti glumica u Hollywoodu. Baletan! Audio Jungle. Želim biti učiteljica zato što mi se sviđa učiti djecu. Kad odrastem, želim biti pilotkinja zato što mi se sviđa upravljanje avionom. Pa ne znam zašto pilot želimo biti. Kad smo jako mali. Pa to je zanimljivo. Uniforma. Uniforma čini čovjeka. Možda i to isto. Kakav je osjećaj biti u zraku? Kad je lijepo vrijeme, prekrasan. Odličan je osjećaj preletiti cijelu Europu i vidjeti sve vrhove planina, vidjeti rijeke dole, pogledati tu prirodu i zapravo razmišljati kako je naš svijet lijep. Malo je suramo dozdo. U svakom zanimanju postoji određena doza odricanja, ali ako vas nešto stvarno jako interesira, to ništa nije teško. Moja obitelj, recimo, niko od nas nije bio u zrakoplovstvu, tako da u početku je bilo svakako čudno. Pilotkinja se postaje u principu snagom nekakve želje i volje od malih nogu. Sa nekakvih 12 godina otprilike, tada se javila prva želja. Sa puno truda, zalaganja i učenja, evo, dolazi se kao u svakom drugom zanimanju do titule pilota, kapetana, kapetanice. Ja mislim, ono što čovjek želi, da će najbolje obavljati u životu i da će najbolje ispeglati taj nekakav zanat. Najviše se veselim zatvoriti vrata od aviona, očekirati se u crew roomu i doći doma svoje obitelji. Ja sam učiteljica razredne nastave i na sreću ljubav me otpeljala u Hrvatsku. Jednostavno sam počela sebe preispitivati u čemu bi ja još mogla biti dobra i odlučila sam polagati ispite za turističkog vodiča grada Zagreba sa 54 godine. Kasnije sam vidjela kroz svoj rad da tu nešto ne štima, da nismo dovoljno educirani za turiste koji nam dolaze u invalidskim kolicima. Tako da sam se dodatno educirala i za rad sa turistima sa svim vrstama invaliditeta. Ja sam isto prošla edukaciju za pčelarskog turističkog vodiča. To je jedinstvena stvar u svijetu. Gospođa Jadranka je pčelarica i doživljavam je kao potpuno normalnu, zdravu osobu. Nas dvije smo velike prijateljice. Da bi nam bilo lakše raditi, mi smo morali se školovati, jer naš život je prvo puno teži, kompliciraniji i skuplji. Kad sam krenula u mirovinu, momentalno sam učitelj pčelarske prakse u školi ekološkog i konvencionalnog pčelarenja. Onda smo krenule zajedničkim snagama u neke nove pobjede. Da svi krenemo od istog stada, da svi imamo istu mogućnost. Rad na pčelinjaku, fantastična terapija, to je druženje s ljudima, to je rad sa pčelama, to je velika ljubav koja naprosto ozdravlja. Ako te ubode,
pčela samo brani svoju zajednicu. Ona žrtvuje svoj život za zajednicu. Sve više od ljubi. Udisanjem zraka iz košnice djeluje izuzetno čudovito. Život je samo jedan. Ako se tvoj život svede na to da se ti pokušavaš usrećiti ljude koji te ne vole, onda se bolje hiti kroz prozor, jer to neće nikad uspjeti. Uvijek ima nekog kom se ne sviđaš, ima nekog kom se ne sviđaš, samo se trebaš koncentrirati na one kome se sviđaš. Ako vi zbilja nešto volite, pa nema smisla onda živjeti život da radiš nešto što ne voliš, a ne nešto što voliš. Moji roditelji nisu se baš uplitali nešto u naše odabire koje smo mi kod djeca radili. Oni su samo rekli, u neće morate biti dobri. Jedna utrka s vremenom, jer naše tijelo ima određeni rok trajanja. Što je najbitnije, rad i želja da postigneš nešto i spremnost da se za nešto napravi jako puno. Vježbe nam počinju u 10 sati, iako sam ja već negdje u 9.30 u baletnoj dvorani. Ako ti želiš napraviti nešto bolje od nekog drugog, jednostavno moraš raditi više nego ta osoba, to je vrlo jednostavno. Svaki dobar plesač zna da ima jako još puno stvari koje on mora naučiti. U našem poslu nema sad ono, dobro, to sam sad naučio i to je sad to. Ti svaki put kad dođeš na scenu nešto novo naučiš. Čovjek ima krize, pa onda neko vrijeme misli da ovoga, šta sam mogao, šta bi mogao. Kad ja u biti vidim koliko je meni balet dao, ja mislim da sam ja čak dobio više nego što sam uložio. Kretanje je život. A kad staneš... Morala sam raditi nekakve promjene. Kad sam ostala bez posla, firma se zatvorila. Onda sam se zaposlila u ovoj ordinaciji kao pomoćna u administraciji. I tako me doktorica pomalo uvodila u posao i učila. Onda sam upisala tečaj njegovatelja, pa smo tamo imali anatomiju, fiziologiju, zdravstvenu njegu, zaštitu na radu. Puno toga potrebnog nama u ordinaciji. Moja doktorica me potaknula da upišem školu za dentalne asistente. Moram reći da su moje doktorice stvarno posebne. Pomogle su mi skroz od početka mom školovanju. A nije to samo financijski, koliko su one uvijek bile uz mene, vjerovala u mene više nego ja sama u sebe. Tako da mi je bilo puno lakše u školi, mada je to teška odluka, samo se treba odlučiti, a sve poslije ide. Nikad učenje ne prestaje. Jako mi je važno da mi je na poslu lijepo, jer ono da čovjek dolazi sa grčem na posao, to je teško i mjesec dana, kao za neki duži rok. Ovako ako je čovjeku lijepo, lakše je. Lakše je i učiti, raditi, živjeti. Treba se baš školovati. Čovjek je zadovoljniji, sretniji. Jer mislim da je najbolje uložen novac je uložen u znanje. Mm.
9,000 kilometers away from China to Croatia. The life here is slow, relaxed, but still quality. Then we start to think about maybe Chinese tea couldn't be a fit for Croatia, because drinking tea is also very much that kind of style. People cannot always stay at home. People need to go out to see something new and to have a new experience. You will learn a lot. You will have a much more fantastic experience in your life. And my whole family, my wife and son, we need to be open. If we are always afraid of something, then nothing will be done. Every morning, I feel, wow, how come we can make such a big decision to come to leave China and come to Croatia to create such a kind of business here? It is a very big and a hard decision for us to make, I'd say. To be in a new place, I need to learn about everyday living here in Croatia. Your feeling, your emotion, to communicate, to talk to you guys in some way. So, to be honest, as a Chinese family, we do feel lonely sometimes. My son, he now already can speak Croatian, and he liked to talk, and I feel very relieved. We learned from Tiger that we need to be open, and everything will be okay. If you can think about everything with a much bigger picture behind, it could be easier for you to go through and reach something good for you in the end. You must leave your home for a while, and then you can come back again. And then you will find out what you are really. Upornost, disciplina i onda se dođe do cilja. Dok sam još radila posao za koji sam se još školovala u banci, odlučila sam nastaviti moje školovanje, odnosno dodatno upisati školu za slastičara i za pekara. Jednostavno sam osjećala jedno zasićenje i odlučila da ću dati šansu svojoj tajnoj ljubavi, da kažem tako, kolačima, i otvorila moju prvu slastičarnicu. Trenutak u kojem sam prelomila tu moju odluku, kad sam sama sebe upitala što mi se može dogoditi ako to zaista ne uspije. Nije rješenje da se odustane odmah na prvo, joj to ne ide, idem ja dalje, bolje da sam ostao tamo gdje jesam bila. I da nema nikakve panike što će se dogoditi, jednostavna odluka pala. Nekako ne sada, poslije i neće biti vremena za to. Počela sam prvih 6 mjeseci, isključivo sam sama radila i pekla i služila i dostavljači i nabavljači, čistačica, i ako imaš jedan jasan cilj gdje te hoćeš doći, onda to izdržiš jednostavno. I tako je krenulo, prvo zapošljavanje, pa drugo, pa treći, pa evo sad smo već jedan veliki tim. Uvijek dolaze nove neke namirnice, novi trendovi koje moraš pratiti, želiš pratiti. Ulaganja u svoje znanje ne prestaje.
Došao sam u školu, ono, ko pale sam na svijetu, razumiješ? Niti sam znao hrvatski jezik govoriti, nisam razumio baš ono previše i to sve skupa. Ja sam u biti krenuo u školu iz romskog naselja. U Pučko otvoreno sveučilište sam završio za, znači, osnovnu školu. Nije mi bilo naporno jer sam imao ovoga žarku želju za tim. Znači, da rešim, znači, da pokažem da nisu svi, na primjer, Romi zaostali od svih, kako kažu, zadnja rupa nasvirali i to. Htio sam pokazati da se može i može se, nije uopće problem. A opet ja sam se vodio u evidenciju nezaposlenih na birovu. Kad ono, ja sam ovoga se obratio na biro. Oni su meni ovoga predložili da ja mogu kod njih završiti neki tečaj i to sve skupa, ali da se moraju kandidati ovoga skupiti. Da ne mogu oni pokrenuti program za samo jednoga. Meni je to opet bilo problem jer ja sam želio opet vam kažem da završim nešto, da nešto rešim i to sve, ne? Ja se pričavam, možemo prekinuti mali mi zaspio. Kad se tiče ovoga, znači, cjelokupnog rada i nije ono sad, ne znam što, strašno ono, ne? Jer mi je poznato, jer kažem ovoga, uvijek sam i prije normalno bavio se fizičkim poslom, tako da mi nije nešto strano. Radim od ponedjeljka do petka, a subotom radim normalno od 7 do 2. I uz taj posao sam ja isto se obrazovao. Ne? Osjećaj biti na skeli, ok, mislim, pošto se ja visine ne bojim. Zadatak koji dobiješ, izvršiš i to je to. Mislio sam da bude ono malo ovoga komplikacija što se tiče toga što sam ja Rom, ne, i to sve skupa, ali su dečki stvarno me prihvatili ono kao da sam jednostavno njihov. Obično sam osnovao sa 19 godina. Bolje imati na primjer dvoje djece i napraviti čovjeka s te djece nego sad imati kaj ja znam 10, pa onda od nijednoga ništa, ne? Još uvijek kuće. Da. Audio Jungle. Životnu radost. Profesiju tu sad nema ko šta promijeniti više. Ali da se može dan promijeniti. Tako nađemo si, zabavimo dramsku grupu, pa joj, a gimnastika, da vi to vidite, ljudi. To nas i održava, gimnastika. Izgleda ovako, ruke, kao da nešto držite. I sad, jedan, dva, jedan, dva. Život je veliki fakultet, kažu, jel da, draga? Tako. Šta se praviš sad da se koda ne pozna? Rekla si mi da šutim. Aha. Kad sam išao na fakultet, ja sam obožavao Cesarića, Matoša, Vidrića. Međutim, dvije godine, dakle 4 semestra, smo ušli staroslavenski. Tek poslije malo nešto literature. I čuo sam da je na toj akademiji jako teško monolozi, dijalozi, i to ja sam se malo propitao. I ja sam na prvom prijemnom prošao, ali sam bio lukav već onda. Uzeo sam djedov kaput, samtasti, sav onak već znucan, imao sam ne bi vjerovali. Gosudo tu, loknavu. Ne zna koliko još godišnjih doba čeka. Ne znam kako se zove, a piše pjesme od rane zore. Do, lijepo je to, bravo cure, bravo. Sunčana svjetlost budi. Grijući je ko djetešce na majčinoj grudi. Jako lijepo. Zato trebaš čuda i koraža i vole i beti, či oćeš još malo na svetu živeti. Bravo! Bravo! Ludnica! Prvo,
Moraš znati što prenosiš. Moji roditelji su meni jako prenosili poštenje, ali nisu uspjeli. Jednu dramu koju vježbamo svaki dan, jel da? Da, divna, Eržika je glavna uloga, on je ljubavnik. Život je lijep, život je prekrasan, koga zna iskoristiti, ali nažalost ne osvijestimo to. To bi bilo to. Jer ovo, znaš, kad starom čovjeku pobegne, onda veli, to bi bilo to. Jako duhovito. Sve počinje ja, škola, slušanje pametnih, lučit pametno, dobro, loše, te i pronađeš se. Please be brave, why not? Ako zbilja osjećate da vas nešto vuče prema nečem, onda to radite. Nije da završiš osnovnu školu i da si gotov, nego učiti i učiti cijeli život. Nisam nikad bio ono doma da sam sjedio i da sam gubio dan i to. Samo se treba odlučiti, a sve poslije ide. Volim istraživati, volim znati nešto više.